Evo, javljam se još pod šokom zbog vijesti o pogubljenju američkog kršćanskog aktivista Charlie'a Kirka. Bio je mlad čovjek, 31 godinu je imao, otac dvoje male djece i naravno muž. Sigurno svi molimo za njegovu obitelj. Već duže vrijeme upozoravam da mediji pa i politička ljevica ne vjeruje više u slobodu govora, niti na pravo drugačijeg mišljenja. Charlie Kirk je cijeli svoj život predao borbi za istinu. Uvijek je svoje argumente iznosio sa ljubavi, nikoga nije vrijeđao i sad je ubijen. Način kako mainstream mediji u Hrvatskoj izvješćuju o ovom tragičnom događaju je ne samo žalosno, nego degutantno. Reći ću degutantno. I dalje dehumaniziraju čovjeka, obiteljskog čovjeka, koji nikome nije ništa zlo napravio. Maske padaju. Rekao bi da je bijes opravdan, ljudi su bijesni, dosta im je. I zato podržavam danas da će biti minuta šutnje u Europskom parlamentu. Svakako se zalažem za to i da se ne zaboravi ovog čovjeka. Njegovo nasljeđe će njega nadživjeti. Zato nema razloga biti zabrinut, ali za njegovu obitelj on je sigurno nezamjenjiv. Ovo je strašan gubitak. I evo, samo mogu poručiti da u svom djelovanju nikad neću odustati od svojih uvjerenja, makar bilo ljudima, makar nekima smetalo, ja odustati nikad neću.